Centar za gospodarenje otpadom konačno je dobio izvođača Radova, no sami projekt i dalje nije niti na vidiku. Župan ga ipak već godinama naziva strateškom investicijom, a još 2007. godine osnovana je Agencija za gospodarenje otpadom s jednim jedinim ciljem, realizacijom Centra za gospodarenje otpadom. Nazivalo ju se i Fantomskom agencijom jer cijelo jedno desetljeće od osnivanja znatnih napredaka nije bilo. Na čelu Agencije za gospodarenje otpadom kao direktor sjedi HDZ-ov Josip Bačić. Ono po čemu se Bačić kao direktor agencije proslavio, jeste izbjegavanje izjava na temu tog istog centra. Od poništenja odabira izvođača do odabira novog, te isteka roka za podnošenje žalbe, Bačića smo kontaktirali više puta, no on je za izjave uporno prezauzet. Ako nije prezauzet, Bačić obično poruči kako će se naknadno javiti, no to uglavnom ne napravi. Kontaktirali smo ga ponovno danas, no u kratkom telefonskom razgovoru poručuje kako je opet u gužvi i opet zauzet te kako će izjavu dati kad bude imao vremena. Na naš upit kad će imati vremena Bačić je poklopio slušalicu. Zašto direktor agencije koja postoji radi centra za gospodarenje otpadom uporno izbjegava izjave o tom istom centru nije poznato. Zašto je za svoju funkciju direktora uporno prezauzet također nije poznato, jer prema njegovoj imovinskoj kartici funkcije direktora mu je glavno zanimanje. Inače, agencija se financira iz proračuna. Bačić prima plaću od javnog novca, no davanje informacija toj istoj javnosti koja ga plaća očito ga ne zanima. Nakon Bačića kontaktirali smo i službenicu za informiranje agencije Marinu Lobrović, koja bi informacije također trebala znati. U neslužbenom telefonskom razgovoru službenica za informiranje poručila nam je kako ona za davanje informacija nije ovlaštena. Na pitanje što onda radi ako ne daje informacije, Lobrović je odgovorila kako piše izjave koje direktor Bačić pročita i odobri. Što će Bačiću napisane izjave kad ih javnosti ne daje također ostaje nepoznato. A prema informacijama na službenoj stranici, Lobrović ima radno vrijeme od 10 do 14 sati, a u to radno vrijeme očito piše izjave. Lobrović je inače na funkciju službenice za informiranje koja ne daje izjave bez odobrenja direktora koji također ne daje izjave. Došla još u prosincu 2020. prema odluci koju je potpisao sam Bačić. Inače, Bačić je projekt centra za gospodarenje otpadom prije žustro branio. Da, vas. Nismo dobili to rješenje. Dobili ste rješenje. Povjerenik? Neko je se tužio ne, ne, nas i dobio povjerenik. Vaš povjerenik za informiranje je lagao da studija iz 2016. ne postoji, a temeljem nje je izdano. No onda je uslijedio ni žalbi, odgađanje natječaja, a Bačić od onoga što je nekada branio sad bježi. Možemo mi za kratku izjavu, samo za ustav. E, moram već. Tako Bačić bježi i dan danas, kako će steći povjerenje lokalnog stanovništva, oporbe i svih koji projekt nazivaju katastrofom, očito ga nije briga. Očito nema niti ništa sporno da ne daje izjave ili da ima službenicu za informiranje koja ne daje informacije. Upit na temu je li Lobrović došla putem javnog natječaja, te što konkretno radi, poslali smo i Županiji i Agenciji za gospodarenje otpadom, no do zaključenja ovog priloga odgovor nismo zaprimili.